teško sam živio u životu. I sam predsjednikov sin od uvijek, nego sam bio zatvorenički sin. I pošto znam kako živi narod, onda sam skoro čitavu svoju plaću sada u vrijeme korone dao narodu. Dakle, 2/3 plaće. To niko ne radi osim mene. Mm-hmm. I nikada... Dakle, to je nešto novo, dakle, nismo čuli zato. Dakle, 2/3, 5 mjeseci. A onu 1/3 dajem za kredit. Prema tome znam ja kako živi narod. I ovih 6 mjeseci živim s nekih 8.000 maraka, sve skupa. Duše me boli za mojim rođom.